41. Orientaatia. Suunnistus. Gdje je turistički ured? Missä matkailutoimisto on? Imate plan grada zamene? Onko teillä kaupungin karttaa minulle? Može li se ovdje rezervirati hotelska soba? Voiko täältä varata hotellihuoneen? Gdje je stari grad? Missä on vanha kaupunki? Gdje je katedrala? Missä on tuomiokirkko? Gdje je muzej? Misa on museo. Gdje se mogu kupiti poštanske marke. Mista voi osta postimerkeja. Gdje se može kupiti cvijeće? Mista voi osta kukja. Gdje se može kupiti vozne karte. Mistä voi ostaa matkalippuja? Gdje je luka? Misa on satama? Gdje je tržnica? Missä on tori? Gdje je dvorac? Missä on linna? Kada počinje turistički obilazak? Milloin opastus alkaa? Kada završava turistički obilazak? Milloin opastus loppuu? Koliko dugo traje turistički obilazak? Kuinka kauan opastus kestää? Želim vodiča koji govori njemački. Haluaisin oppaan, joka puhuu saksaa. Želim vodiča, koji govori talijanski. Haluaisin oppaan, joka puhuu italiaa. Želim vodiča, koji govori francuski. Haluaisin oppaan, joka puhuu ranskaa.